HSS je protiv ovog Zakona o istraživanju i eksploataciji ugljikovodika jer bušenje dna Jadranskog mora je opasno i velika je mogućnost onečišćenja hrvatskih otoka i priobalja. HSS se zalaže za zelene tehnologije temeljene na obnovljivim izvorima energije i zaštite okoliša. Nakon temeljitog čitanja Zakona o istraživanju i eksploataciji ugljikovodika te izjava resornog ministra Ćorića, sljedeće stvari su neutemeljene u zakonu. Prvo, notorna je laž da će se istraživanje provoditi radi korištenja geotermalne energije jer je to samo paravan kako bi se pronalazila zapravo nova nalazišta nafte i plina. Drugo, veliki je rizik negativnog utjecaja na morski okoliš, priobalje, zaobalje i otoke koji su biseri Hrvatske. Treće, ugrožene su dvije strateški važne grane hrvatskog gospodarstva, možda i najvažnije, a to su turizam i ribarstvo. Četvrto, može doći do netransparentne, što god vladajući govorili, i rizične djelatnosti istraživanja i moguće eksploatacije na gotovo 90% površine hrvatskog dijela Jadrana. I peto, laž je da će se ovim zakonom omogućiti pohranjivanje ugljikovog dioksida CO2 jer je znanstveno i stručno nije dokazana ekonomska opravdanost i sigurnost pohrane CO2 u daleko razvijenijim zemljama od Hrvatske, kamoli da bi se to radilo kod nas.